samo malo dobro. Miša, daj tu. Eto je živija. Evo jedan veliki sportski pozdrav za sve. Ja sam Božo Stjepić, predsjednik Kuglačkog kluba Zrinski Bistara Ljubače. Upravo se nalazimo u Domu kulture u Lukavcu na Kuglani Lukavac gdje igramo derbi pretposljednje kola Prve lige Federacije BiH. A utakmica je ta koja direktno utiče na ulazak u Premier ligu. Sastaje se domaći Zrinski Bistara Ljubače i Kuglač klub Mostar iz Mostara. Posljednje kolo Kuglač klub Zrinski je slobodan, ali s tim da će imati 4 boda više u odnosu na konkurenta Kuglač klub Mostar koji igra zadnje kolo u Bihaću. I u slučaju njihove pobjede nama ostaje jedan bod viška što nam danas 100% osigurava titulu prvaka Federacije BiH. Ja sam Nenad Ivanović, trener Zrinskog Ljubače Bistarac. Zasluženo smo se vratili u prvu ligu. Nažalost, kao i svi klubovi koji su mnogo, mnogo, da kažemo, popularniji sport koji je u financijskim problemima, ali evo, na našu dobru volju i odnosno dobru volju sponzora, a i također opštine Lukavac koja nam je izašla u susret, dala nam trenažni proces, prati nas i nadam se da će u budućnosti ta saradnja biti još bolja.